U 7. krug ulazite s 19.000 kuna, a do sada ste mogli osvojiti 60.000. Zlatko i Čedo, ostali ste samo vas dvojica. Imate 90 sekundi. Sve što bankirate u ovom krugu, trostručit ćemo i doraćemo do sada osvojenom iznosu. Dakle, u ovom krugu možete osvojiti najviše 30.000 kuna. Počinjemo s našom karikom iz prethodnog kruga. Zlatko, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Zlatko, u tenisu povikom New Balls, obično nakon 9 do 11 odigranih gemova, sudac traži izmjenu čega? Lopti. Točno. Čedo, u kojem se gradu nalazi najstarije i danas postojeće sveučilište na kojem su studirali Dante, Petrarca, Nikola Kopernik, Umberto Eco i Romano Prodi? Firenze. Bolonji. Zlatko, u najvećim uspjesima kojeg je našeg košarkaškog kluba sudjelovao i glavni tajnik Josip Bilić? Cibone. Jugoplastike. Čedo, kako se zove hrvatski književnik, otac filmskog redatelja Nevena Hitreca? Hrvoje. Točno. Zlatko, koji se pjevač neposredno prije atentata svome ubojici Marku Chapmanu potpisao na kopiju... John Lennon. Točno. Banka. Čedo. Političar Jeran Peršin postoje 1996. Premijer koje države Sjeverne Europe? Finske. Švedske. Zlatko, u kojem se škotskom gradu svakog ljeta održava The Fringe, najveći svjetski umjetnički festival? Edinburgh. Točno. Čedo, rukometašice kojeg kluba su ovogodišnje pobjednice Hrvatske rukometne lige i kupa? Podravka. Točno. Banka. Zlatko, koji je najtvrđi mineral, ujedno i najskuplji? Dijamant. Točno. Čedo, u zemljopisu koji je površinom drugi najveći kontinent? Afrika. Točno. Zlatko. Banka. Vrijeme je isteklo. U 7. krugu bankirali ste 1200 kuna. To ćemo utrostručiti i dodati do sada osvojenom iznosu. Dakle, danas ste ukupno osvojili 22.600 kuna. No, samo će jedan od vas dvojice taj novac ponijeti kući. Sada ćete igrati jednom protiv drugog. Svakom ću naizmjenice postaviti do 5 pitanja i pobjeđuje onaj koji bude imao više točnih odgovora. Ako i nakon toga rezultat bude izjednačen, nastavljamo s igrom na ispadanje dok ne dobijemo pobjednika. Dakle, Zlatko i Čedo za 22.600 kuna zaigrajmo najslabiju kariku. Zlatko, kao najjača karika u zadnjem krugu, možete birati tko će prvi odgovarati. Ja ću prvi. Zlatko, u kojoj je državu 1991. godine avionom MiG-21 iz JNA prebjegao hrvatski pilot Rudolf Perešin? U Austriju. Točno. Čedo, koju domaću životinju kršćani spominju u latinskom izrazu Agnus Dei? Magarce. Janje. Zlatko, koje prezime povezuje supružnike Emila i Danu, koji su na Olimpijskim igrama 1952. istoga dana osvojili zlatne medalje u atletici? Zatopek. Točno. Čedo, prema presudi Američkog vrhovnog suda iz 1943. tko je izumitelj radija? Edison. Nikola Tesla. Zlatko, koju bismo latinsku izreku u prenesenom značenju mogli prevesti kao što trijezan misli, pijan govori? Dalje. Ne znam. In vino veritas. Čedo, u atletici. Kada na utrci na 10.000 metara zazvoni zvono, to znači da je pred vodećim trkačem još koliko metara do cilja? 400. Točno. Zlatko, koje je fizikalne veličine jedinica herc? Frekvencije. Točno. Čedo, ako netočno odgovorite na sljedeće pitanje, Zlatko je pobjednik. Čedo,
4 azijske države s komunističkim uređenjem su Kina, Sjeverna Koreja, Laos i koja još država? Hoćete mi ponoviti pitanje? Čedo, 4 azijske države s komunističkim uređenjem su Kina, Sjeverna Koreja, Laos i koja još država? Kambodža. Vijetnam. Zlatko, danas ste vi najjača karika i odlazite kući s 22.600 kuna. Čedo, vi odlazite bez ičega. Budite ponovno s nama u najslabijoj karici. Doviđenja. Moje pobjedi se sigurno najviše veseli moja familija, a proslavit ćemo uz neki roštilj, neku zabavu. Kad sam bio prvi put ispao u 6. krugu, a sad sam ušao u finale i ja sam objektivno zadovoljan. Je da bi bilo bolje da sam osvojio i ja imati bolji osjećaj, imati neke novce, ali ovako sam zadovoljan. Nisam taktizirao jer volim igrati pošteno i toga sam se držao tokom cijele emisije.